Mala otočna država usred Atlantika dala je svijetu Cesariu Evoru, jedinstvenu glazbu pod zaštitom UNESCO-a i jedan od najaktivnijih vulkana u ovom dijelu svijeta. Dobrodošli na Zelenortske otoke. Dobar dančić. Pozdravlja Erasmus iz Zelenortske republike. Zelenortski otoci, odnosno Cabo Verde, otočna su država smještena u Atlantskom oceanu oko 600 km zapadno od obale Afrike. Arhipelag čini 10 naseljenih otoka vulkanskog podrijetla na kojima danas živi nešto više od 500.000 stanovnika. Nekadašnja portugalska kolonija neovisnost je stekla 1975. godine. Danas se Cabo Verde smatra jednom od najsigurnijih država za posjet na afričkom kontinentu. Glavni grad Praia nalazi se na otoku Santiago i političko je, gospodarsko i kulturno središte države. Službeni jezik je portugalski, no u svakodnevnom životu većina stanovnika međusobno se sporazumijeva na zelenortskom kreolskom jeziku. Stanovništvo zelenortskih otoka najvećim je dijelom kreolskog podrijetla. Većina stanovnika pripada katoličkoj crkvi, a katoličanstvo je na otoke stiglo dolaskom Portugalaca tijekom 15. stoljeća. Međunarodni aerodrom Nelson Mandela nalazi se svega nekoliko kilometara od središta Praje, pa se do grada može stići i pješice ako nemate previše prtljage. Put prema gradu vodi širokim nogostupima, a većim dijelom spušta se nizbrdo prema obali. Smještaj u samom središtu Praje platio sam 47 eura po noćenju. Doručak se može pronaći već za oko 3 eura, dok kava u lokalnim kafićima stoji oko 70 centi. Tečaj pri zamjeni novca na aerodromu bio je jednak onome u gradu. Mnoge trgovine izgledom podsjećaju na europske supermarkete, a cijene brojnih proizvoda vrlo su slične onima u Europi. U gradu se često mogu čuti portugalski i francuski jezik, što ne iznenađuje s obzirom na velik broj posjetitelja iz tih zemalja. Gospodarstvo Cabo Verdea u velikoj se mjeri oslanja na usluge, turizam i novac koji iseljenici šalju svojim obiteljima. Unatoč ograničenim prirodnim resursima, zemlja danas spada među stabilnije i razvijenije države Zapadne Afrike. Praia je najveći grad Zelenortskih otoka i u njemu živi približno 1/3 stanovništva države. Na brojnim muralima diljem Praie mogu se vidjeti prikazi stanovnika, glazbenika i različiti motivi povezani s lokalnom kulturom. Mnogi od njih pretvorili su obične zidove u male galerije na otvorenom. Malo je poznato da je početkom 19. stoljeća guverner Zelenortskih otoka bio Dubrovčanin Antun Pušić. Promet u gradu uglavnom djeluje uredno, a vozači redovito staju pješacima na obilježenim prijelazima, što nije uobičajeno u mnogim afričkim državama. Tijekom šetnje gradom lako je primijetiti da sport zauzima važno mjesto u svakodnevnom životu stanovnika, a nogomet je uvjerljivo najpopularniji sport u zemlji. Lokalna tržnica pruža dobar uvid u svakodnevni život grada. Na štandovima se prodaju voće, povrće, riba i brojni drugi proizvodi. Gotovo sva roba djeluje svježe i kvalitetno, a mnogi prodavači nude vlastite proizvode. Lokalna gastronomija također je ostavila vrlo dobar dojam. U pojedinim restoranima na zidovima se mogu vidjeti fotografije jela, što je posebno korisno posjetiteljima koji se prvi put susreću s lokalnom kuhinjom. Za oko 5,5 eura moguće je dobiti odrezak s rižom, pomfritom i prilogom, dok su i brojna druga jela cjenovno vrlo pristupačna. U večernjim satima u pojedinim restoranima mogu se čuti gitare i pjevanje uživo. Glazba je važan dio svakodnevnog života stanovnika. Najveći trag u prepoznatljivosti Cabo Verdea ostavila je Cesaria Evora, glazbenica s otoka São Vicente. Zbog navike da nastupa bosa, stekla je nadimak bosonoga diva, po kojem je i danas poznata diljem svijeta. Njezino se lice može vidjeti na različitim mjestima diljem zemlje. Već na aerodromu u Praji posjetitelje dočekuje njezina velika fotografija, a nalazi se i na novčanici od 2000 eskuda. Glazbeni stil s kojim se Cesaria Evora najviše povezivala zove se morna. Karakteriziraju ga spori ritam, gitare i melankolične melodije koje često govore o ljubavi, čežnji i životu na udaljenim atlantskim otocima. UNESCO je Mornu uvrstio na popis nematerijalne kulturne baštine. Nedaleko od Praje nalazi se Cidade Velha,
najstarije europsko naselje u tropima i jedini UNESCO lokalitet na Zelenortskim otocima. Do njega se iz glavnog grada može stići minibusom za oko pola sata vožnje, a cijena karte iznosi približno 1,40 €. Nekada je ovo mjesto bilo važna postaja na pomorskim putovima između Europe, Afrike i Amerike. Iznad grada uzdiže se tvrđava Sao Filipe, najpoznatija povijesna građevina na Zelenortskim otocima. Izgrađena je krajem 16. stoljeća kako bi štitila naselje od gusarskih napada koji su u to vrijeme predstavljali stalnu prijetnju na atlantskim trgovačkim putovima. S njezinih zidina pruža se pogled na Cidade Velju, okolnu obalu i Atlantski ocean. Tijekom posjeta mogu se primijetiti i brojni radovi na obnovi povijesnih objekata, pa se dio kuća i građevina trenutno restaurira. Jedan od 10 naseljenih otoka nosi vrlo prikladno ime. Fogo na portugalskom znači vatra, a ime je dobio po aktivnom vulkanu Pico do Fogo, najvišem vrhu Zelenortskih otoka. Unatoč opasnosti od erupcija, ljudi i danas žive na njegovim padinama, a plodno vulkansko tlo koristi se za poljoprivredu i uzgoj vinove loze. Većina turista koji posjećuju Zelenortske otoke ne dolazi u Praju nego na otok Sal. Zbog dugih pješčanih plaža i razvijenog turizma, Sal je postao najposjećeniji otok arhipelaga te jedno od glavnih turističkih središta države. Do Zelenortskih otoka najlakše je stići preko Portugala, s kojim zemlja i danas održava snažne povijesne i kulturne veze. Iz Portugala prema Cabo Verdeu postoje svakodnevni letovi prema glavnim otocima arhipelaga. Ako se putovanje planira unaprijed i izvan glavne turističke sezone, avionske karte u jednom smjeru ponekad se mogu pronaći već za oko 80 €. Zahvaljujući toploj klimi tijekom cijele godine, Cabo Verde se može posjetiti i izvan klasične ljetne sezone. Cesaria Evora, Morna, Cidade Velha, vulkan Pico do Fogo i plaže otoka Sal samo su neki od simbola po kojima je Cabo Verde danas prepoznatljiv. Jedna država više, jedna nepoznanica manje.